U subotu je na terenu ispred Livenske srednje strukovne škole odigran jednodnevni malonogometni turnir Ljeto 2020. u organizaciji malonogometnog kluba Seljak Livno-Bus. Ovim turnirom se svake godine obilježava vojna operacija Ljeto 95, kojom su oslobođeni Bosansko Grahovo i Glamoč te šira područja, ukupno oko 1600 četvornih kilometara. Operacija Ljeto 95 događala se od 25. do 30. srpnja, a njome su se osigurali bitni preduvjeti za početak operacije Oluja. Malonogometni turnir se u spomen na ovu vojnu pobjedu održava svih ovih 25 godina. Posebno se tih dana spoje livenski sportaši i branitelji. Uistinu je zadovoljstvo da i ove godine, bez obzira na pandemiju i ove uvjete koje vladaju u cijelom svijetu, a tako i u Livnu, da smo uspjeli ove godine organizirati, da se prisjetimo te akcije, te faktički akcije koja je bila Ljeta 95, koja je bila preduvjet u briljantnu akciju Oluje, znači upravo akcijom Ljeto 95 zauzete su one pozicije koje su omogućile da se poslije Oluja izvede na onakav način koji je bio veličanstven, koji je u vrlo kratkom vremenu znači oslobodio sve one prostore Republike Hrvatske, a i proširio znači ovaj teritorij u Bosni i Hercegovini gdje su Hrvati bili ugroženi od velikosrpske vojske. Ante Anić najbolje svjedoči vezu livenskog sporta i Domovinskog rata. Početkom 90-ih karijeru jednog od tada najboljih livenskih sportaša prekinuo je rat i ratno ranjavanje. Svih ovih godina njegov malonogometni klub Seljak Livno-Bus obilježava vojnu operaciju Ljeto 95. Ove godine kad se većina sportskih događanja otkazuje zbog pandemije koronavirusa, iz Seljaka su posebno ponosni da su turnir ove godine posebno u jednodnevnom izdanju uspjeli održati. Izuzetno mi je drago, inzistirao sam na tome i moji prijatelji u Seljaku su me shvatili i podržali. Inzistirao sam da se održi taj turnir. Obilježili smo 25 godina Ljeta 95. kad smo se baš dobro znojili, pojedini i okrvavili. Održali smo tu tradiciju. Nisam baš očekivao u nogometnom smislu neke zanimljivosti, jer mi je to bio manji neki segment koji je manje bitan, ali u ovom drugom smislu je itekako bitno da smo ga obilježili, a još kad je taj nogometni smisao upotpunjen, ko sretniji od mene. Turnir svake godine podrži veliki broj Livnjaka kojima teren u samom centru grada postane i mjesto okupljanja. Prepoznali su to i grad Livno te vlada Herceg-Bosanske županije koji svake godine podupiru ovu sportsku priču. Duži niz godina vlada je sponzor, a pogotovo je protekle 3 godine kad sam ja na čelu vlade, svake godine smo tu, ovo je lijep trenutak, lijepo obilježavanje operacije Oluje. Nažalost, ove godine zbog epidemiološke situacije manji broj posjetitelja, ali ipak smo se organizirali da se i ove godine održi turnir, da se ipak ne zaboravi, a nadam se dogodne da ćemo vratiti se kao što nam sve ove godine bilo. I još više i još bolje. Sam nogometni dio ovog turnira je posebna priča. Godinama je to jedan od najjačih turnira u Bosni i Hercegovini. Ove godine je sport ipak ostao u drugom planu. Odigran je jednodnevni turnir sa mlađim kategorijama i seniorima. Strepili smo to kako će ispasti, međutim na kraju je baš ispalo super, sve utakmice su bile neizvjesne, odlučili smo da zadovoljimo sve kategorije. Sad ovako pozivni napravili smo u 3 uzrasne kategorije. Mislim da su svi bili zadovoljni, djeca je bilo prisutno da zadovoljimo, znači sve te uzraste od djeca od 14 godina do 18, seniori i bilo je, obuhvatili smo cijelo područje županije koje nam je bilo dozvoljeno u ovom trenutku. Tako da mislim da su svi učesnici koji je došao gledati večeras da su bili zadovoljni i stvarno ispalo super na kraju. Turnir je na kraju osvojila najbolja livenska malonogometna ekipa, Seljak Livno-Bus. Mi jesmo osvojili nije mi drago što je na ovakav način smo morali radi ovih sve situacije da se samo 4 ekipe bilo, volio bi da je to bio otvorenog karaktera pa da se takmičimo, da imamo kvalitetniji još futsal, da su nam ekipe došle sa strane, ali Bože, na kraju nije u prvom planu bio nogometu, bilo je ovo radi čega smo se mi okupili, obilježili smo znači našu tradicionalnu 25 godina i drago mi je što smo ovo napravili, da je bilo bolja vremena, ovo bio sigurno spektakl. U finalu je Seljak golom najboljeg igrača turnira Nikola Ivkovića 17 sekundi prije kraja rezultatom 2:1 pobjedio hrvatski nogometni klub Junak iz Srđevića. Drago nam je što je se održao, nažalost nije kako je trebalo, ali zbog ove nastale situacije ipak smo obilježili ovaj dan, bar simbolično nekako. Bio je pozivni turnir, lijepo smo se zabavili, bilo je malo uzbudljivo, napeto do samog kraja,
koliko ste rekao, 17 sekundi do kraja i eto, moj go je izgleda presudio utakmicu i to je to.